Majci Božjoj danas su se molili milijuni vjernika diljem svijeta. Blagdan Velike Gospe poseban je dan kada se moli uzdajući se u nebeski zagovor majke svih naroda. To je i tradicija, a i moje osobno zadovoljstvo i molitva. Mi slaveći ovu svetkovinu zapravo u Blaženoj Djevici Mariji gledamo ispunjenje svega onoga što Bog nije obećao samo Blaženoj Djevici, nego je obećao svim vjernicima, svim kršćanima, ali je na njezinu životu, možemo reći kao primjer, već unaprijed ispunio i ostvario sva svoja obećanja. U Brodskom vinogorju, kao i svake godine, stotine vjernika uoči samog blagdana i na današnji dan, jer ova je župa uznesenja Blažene Djevice Marije, a najsvečaniji dan s najvećim brojem vjernika upravo blagdan Velike Gospe. To je tradicija koja, možemo reći, seže već u same početke ove župe. Znači, župa je osnovana 1994. godine. Ja sam ovdje zadnje dvije godine na župi i prepoznajem sada tu tradiciju, ali kažu mi evo da je doista tako i svake godine bilo. Išla sam i u Međugorje i u Korače i ovdje, ali mi se ovdje posebno sviđa. Sviđam se zato što ima mir, tišina. Za čeg ćete ove godine posebno moliti Gospin zagovor? Za obitelj i zdravlje u obitelji. Zato što je ove godine posebno to zdravlje bitno i očuvanje istoga. Jer epidemija koronavirusa izazov je s kojim se suočava u ovom trenutku cijeli svijet. Iako su mise na otvorenom, epidemiološke mjere poštivale su se i danas. Možemo reći da se pridržavaju i sami su vjernici svjesni o situaciji u kojoj se nalazimo. Brojni su se okupljali i tijekom velikogospojinskih dana koji tradicionalno prethode blagdanu. Posebno je bilo i na trodnevnoj duhovnoj obnovi koju je predvodio Dražen Marija Vargašević, svećenik i redovnik karmeličanin, trenutno na službi u samostanu Svetog Josipa na poluotoku Pelješcu. Usudio bih se reći da današnji dan možemo nazvati danom pobjede. Ako hoćete i dodatak, i kršćanske zahvalnosti. Jer to je dan u kojemu je Bog pokazao koliko je velik u životu jedne skromne osobe. To je dan u kojemu je Bog očitovao svoju pobjedu, svoj trijumf nad svim zlom. Vjernicima je poručio, Bog nam obećava život i radost unatoč boli i problemima. Odlučimo se danas da živimo za raj, jer za raj smo, poručuje, stvoreni. Odlučimo se sada da ćemo i živjeti za raj. I odrecimo se pakla, odrecimo se grijeha. Svećenici ispovijedaju, ti koji se još nisi ohrabrio da prepustiš svoj jad i tugu i teret Isusu, odluči to učiniti sada. I upravo je tema duhovne obnove bila nova perspektiva na vjeru i ljudski život. Poručio je, u sadašnjem svijetu velika je opasnost od monodimenzionalnosti. Zaboravljamo bitno, a mnogo toga nam se predstavlja kao presudno. Vjernike je pozvao na duhovno čišćenje. Velika je muka čovjeka koji osjeća prokletstvo nad svojim životom. Velika je žalost kad osjetimo da ljudi proklinju svoj život, životno područje, kad kažu od Slavonije nema ništa, naša Hrvatska je gotova katastrofa, svi trebamo ići van. To nije istina, jer Bog je stvorio ovu lijepu zemlju i On je želi dati blagoslov. Naš zadatak je da otkrijemo kako ćemo taj blagoslov primiti. Bog jedva čeka da nam pomogne, a mi bismo trebali i bilo bi prekrasno, a zapravo i nužno, kad bismo se otvorili za taj blagoslov i učinili ono malo što je do nas. U nekoj obitelji postoji velika muka, u nekoj ustanovi, u nekom životnom području i nama se čini kleknuti na koljena, pokajati se, moliti, predati se Bogu kao nešto što ne može promijeniti situaciju, nešto malo, neznatno, neučinkovito, a zapravo u toj maloj stvari koju mi učinimo samo zato što ju Bog savjetuje, preporučuje, mi ćemo pronaći izvor presudne promjene i snagu za preporod.
poruke optimizma i nade koje su predstavnici crkve danas slali na brojnim misama u uvjetima globalne pandemije, straha i velike gospodarske krize, složili su se brojni vjernici, potrebnije su nego ikada.